Ponovno s konferencijom, radi se Living Archive, živi izložbeni prostor. Možda dodala kao treći član u toj nekoj, tom lancu teorija praksa umetnost. Znači, Living Archive se bavi feminističkom umetnošću, znači unutar isto i feminizma. Možda se čisto tvoja refleksija na koji način se umetnost uklapa nekako u toj distinkciji teorije i prakse i isto unutar, na primjer, feminističke teorije, feminističke prakse, kako videti feminističku umetnost, možda ako imaš. To je stvarno interesantno i intrigantno pitanje za mene, jer moram da priznajem da se njime nisam bavila, ali primjećujem zadnjih 10 godina otprilike kako je živa ta feministička umjetnička scena. I bar u Sloveniji to je pored te akademske, recimo tako, nazovimo tako, feminističke scene, jedino što nam je ostalo od feminističkog pokreta. Naravno, ne smem da zaboravim sve te NGO-e koje rade protiv nasilja, protiv žena, recimo je to treća stvar. Kako da kažem, izgleda da je u to polje umjetnosti postalo onim poljem gdje žene feministkinje, gdje su pronašle ono mjesto gdje se uživo pokušava u svakom koraku kombinirati i teorijski i praktički pristup, a uz to naravno kako se kaže, producirati umjetnost, nije No, baš najbolji izraz, ali recimo tome pa tako. jeste, produkcija umjetničkih Da. radova. I htjela bih reći i to da umjetnost ne bi sad ulazila u priče kako je značajna za kulturu, za čovjeka i ne znam šta još. Za mene je isto tako bilo značajno kad sam ulazila u feminizam, možda ne bi ni ušla u njega da se nisam, mislim, davno već sad srela slučajno sa nekim feminističkim umjetničkim projektima, bilo je to u tadašnjem zapadnom Berlinu, gdje sam vidjela, recimo, jedna od tih stvari je bila kazališna predstava, koja je bila, kako se to zove, nova postavitev, kako se to reče? Nova postavka? Postavitev v smislu kazališta, stare Sofoklesove Ne, drame. nova postavka. Sa totalno feminističkom pristupom, izokrenute uloge, i neću o priči da pričam, nego interesantan mi je bio čitav pristup. To je bila predstava, jednokratna predstava, samo jedan put se izvodila, sa čitavom scenografijom, fenomenalnom scenografijom i kostumografijom, kakvu nikad ni prije ni poslije nisam u kazalištu vidjela. I neku posebnu poruku je donijela baš sa tim, jer je bila jednokratna. Bila je tato veče i završila je kad smo izašli, nikad te priče više nije bilo na pozornici. Tako da umjetnost, mislim, za mene, iako nisam baš neka velika konzumentkinja, tu moram da kažem, ne poznajem dobro ta nova zbivanja, recimo u zadnja 2 desetljeća, ipak imam osjećaj da se tu zapravo već otvorio neki novi put isto tako u feminizmu, o kojem puno trebamo promišljati.